Nekoć davno, jako, jako davno, jedan je kraljević živio sa svojim ocem kraljem i s majkom kraljicom u velikom dvorcu ponad grada. Stotine slugu posluživah malog kraljevića. Čim bi pucnuo prstima, dotrčale bi sluge i upitale što želi njegovo kraljevstvo visočanstvo. Nikada nije morao čistiti cipele, niti uređivati nokte. Sve su to njegove sluge radile za njega. Uostalom, svi prinčevi vode prinčevski život, pa tako ni ovaj mladić ne bježe iz njega. Njegove sluge ispunjavahu mu svaku želju, čim bi mu ona pala na pamet. Ipak, jednom nisu mogli ispuniti. Kraljević naime bježe dorastao za ženitbu i silno je želio naći djevojku koja će ga biti dostojna. Naravno, nije mogao tek tako otići u neko društvo i tražiti ženu. Njegova odabranica morala je biti prava kraljevna. I dok se kraljević mučio s tim mislima, kralj i kraljica slagahu se u tome sa svojim sinom. Zar ne misliš da je vrijeme da se oženiš, sine? Pa ja kažem, ali nemam s kim. Kako to možeš reći? Ima toliko lijepi kraljevni. Nije se lako danas oženiti. I to još s kraljevnom. Pa ti kompliciraš, sine, dragi. Odi na put. Izađi malo iz tog dvorca. Pa da upoznaš sve te lijepe kraljevne. Evo, ja ću ti sve organizirati. Jel se slažeš? Slažem se s kraljicom majkom, sine. Stvarno je vrijeme da se oženiš. Dečko, u tvojim godinama... Pa ja kažem, ali nemam s kim. Pa nemoj tako. Pa zašto si toliko probirljiv? Pa šta bi ti htio? Da je lijepa? Pa da. I draga? Da. I mila je? Da. I vretenasta malo? Pa da. I visoka? Da. I niska? Da. I pametna? Bo da, da. I opet malo ljudska, znam. Da, da. A šta bi još htio? Da te voli, a? To bi najviše volio. Sine moj, mlad si pa ne znaš. Kad jeptom nekoga zavoliš, svim srcem svojim, ništa ti na ovome svijetu nije važno. Ništa. Nego, hajde sad brzo spakuj svoje stvari pa hitro naput. I nađi više sebi tu kraljevnu koja će ti srce uzeti. I oženi se već jednom. Ili tako kralje? No tako je, mužu moj! Prolazili su tako dani, ali jednoga dana kraljević odluči da neće više samo tako čekati da se pojavi prava kraljevna. Poslušati će majku i oca i sam će je potražiti. I tako kraljević naredi da mu pripreme stvari za put. Odijene svoje najsvečanije ruho i krene na put oko svijeta. Namjerava je obići sva kraljevstva i upoznati sve kraljevne. Put je bio dug i naporan. No na koji god dvor došao, nije bio zadovoljan. Prva kraljevna ne bijaše dovoljno bijevna. Prekrasne pjesme,
Prinosila je knjigu blizu očima i cijelo je vrijeme treptala. Okretala se oko sebe i stalno gledala u knjigu. To je bilo strašno. Pa kako bi takav život s njom izgledao? Kraljević je volio čitati, ali što je previše, previše je. Bilo je tu i starijih djevojaka, ali spremnih za udaju i dobro stojećih, koje su dolazile na pokazivanje Kraljeviću. Čak su sa sobom dovodile i sluge koje su im pridržavale tople napitke. Jer put je bio dug i okrepa je bila potrebna. Naravno, bilo je tu i onih kraljevna koje nisu mogle prestati pričati. Ja sam oduvijek željela veliko vjenčanje sa velikom bijelom tortom i sa puno gostiju. Moja će haljina biti prekrasna i bijela od brokata sa velikim draguljima i ovdje i ovdje, pa svugdje. Moja će torta će biti velika, puna šlaga, imat će red banana i ananasa. Ja jako volim sočne ananase. Volite li vi, Kraljeviću, velike bijele torte? A volite li moje bijele cipelice? Pa volim, ali... A volite li moje bijele velike mašne? Pa... O, haljina bit će prekrasna, ovdje strukirana, doli široka do malo iznad cipelica, a ja ću hoditi ovako. Ovako! Na moje ću venčanje pozvati 3782 gosta, od koje će 234 male djevojčice iti biti za mnom i biti moje djeveruše. Da, moje će venčanje biti prekrasno, prekrasno, sve će biti prekrasno i svi moji podanici njih. 378 radit će od jutra do noći i tako za redom, 377 dana. Kraljevna je bilo svakakvih, pa čak i onih koje stalno jedu i kljuckaju male bobice. Ali koliko god puta Kraljević poželio uzeti koju, nije smio i nije uspio. Male su kraljevne teško dijelile svoje zadovoljstvo, pa je Kraljević pomislio da su tašte i sebične. I tako... Kraljević bijaše sve nesretniji, iako su ga u svim kraljevstvima dočekivali raširenih ruku. Pa tko ne bi poželio udati svoju kćer za kraljevića jedne tako velike i moćne zemlje? I dok su tako najljepše kraljevne sa svih krajeva svijeta i iz najpoznatijih kraljevstva obilazile oko njega i pokazivali mu svoju ljepotu i znanje, Kraljević samo i dalje odmahivaše glavom. Ne, ova je preniska, ova previše priča, ova zanovijeta, ova nema lijepu kosu, ova nije zemljena. Napokon se neobavljena posla vratio kući. Jedne večeri tako stajao uz prozorčić i bio tužan, da tužni nije mogao biti. Misli mu lutahu, a pogled je prikovao za prozor. Prošao je gotovo pola svijeta, a ipak nije našao ženu koja bi mu svemu odgovarala. Postoji li igdje kraljevna za mene? Ima li negdje kraljevna neka što ljubi? I mislim da život divlja je rijeka, opasna staza za putovanja. Ima li negdje na ovome svijetu stvorenje neko da slaži tajni?
jakem cvijetu, u srcu što nosi za me dragom sjajni. Ja krenut ću hrabro na sve strane svijeta, pitat svaki kamen, gdje to nešto pušu, gdje na mene čeka ona nježna poput cvijeta, što u sebi skriva moju srnu dušu. Ja krenut ću hrabro na sve strane svijeta, pitat modro more, zvijezdu previsoku, da li kraljevstvo neka strana i daleka, za nekri umu, za iskrom oku. Vani je počelo kišiti, isprva lagano, a potom sve jače i jače, sve dok se nije ispuštio pravi olujni bljusak. Usto se začuje jaka grmanja. Kraljević provjeri kroz prozor da provjeri jesu li svi tornjevi na mjestu. U to udaljeni ureda obrise neke osobe. Dolazila je sve bliže i bliže. Već se mogla razaznati da je to žena. Bila je sitna i teško se probijala kroz oluju. Kraljević s mjesta naradi slugama da djevojci otvore vrata. Ko si ti i odakle dolaziš? Ja sam kraljevna iz daleke zemlje. Vani je tako hladno, a i ova kiša. Mogu li se malo skloniti u vašem dvorcu? Djevojka objasni kraljeviću kako se uputila u posjet svojoj prijateljici grofici koja je živjela u obližnjem gradu. Na putu se pokvario jedan kotač na njezinoj kočiji. Kočijaš je bio otišao po pomoć, ali kako se dugo nije vraćao, odlučila je sama krenuti, ali u to se spustilo olujno nevrijeme. Strašno! Sva sreća da sam vidjela vaš dvorac kroz maglu i bljeskove. I evo me tu. Hvala vam što ste me primili. Kraljević je bio zanesen njenom ljepotom i skromnošću. Pomisli u sebi kako bi bilo prekrasno da je upravo ona jedna prava kraljevna. Moram vas pitati, jer znate, to me jako, jako muči. Jesi li ti doista kraljevna? Jesam. A zašto me to pitate? Pa ništa, samo pitam. Frizura mi nije dobra. Ma ne, ne. Haljina mi se smežurala jer je mokra. Ma ne, ne. Znam, glas mi je promukao. Znate, malo sam se nahladila. Ma ne, ne, vi imate preljep glas. Znate, ja zapravo i ne znam što jedna kraljevna mora imati, kako bi bila prava... Ma ništa, oprostite što sam pitao. A vi ovdje živite sami? A ne, ne. A imate oca? Mhm. A imate majku? Mhm. Čula sam da imamo goste! Sine, gdje si? Majko, ovo je kraljevna koja se kod nas sklonila od kiše. Prava kraljevna! Prava kraljevna! Ona kaže da jest i ja ju vjerujem. Ako joj ti vjeruješ, vjerujem joj i ja. E to ćemo još provjeriti, pomisli u sebi kraljica. Kako si ti mladi moj kraljeviću, sine moj naivan. Kraljina ne može biti bilo koja djevojka i svaka ona koja to kaže za sebe. Kraljevska krv je posebne sorte, ali glasno i naglasajuće ljubaznim glasom. Neka ova pokisla i draga djevojka ostane noćas ovdje. Ne može nikamo po ovoj kiši. Odvedi u blagavonu i neka joj
sluge donesu večeru. Neka joj dvorjanke prave društvo, neka i kralj dođe da upozna našu dragu gošću. A sada me ispričajte, imam nešto za obaviti. Blagovaonica je bila jedna od najljepših prostorija na dvoru. Bilo je veselo i živo i čula se tiha glazba. Hrana je bila ukusna i vrlo fina, a tihi žamor je na trenutak utihnuo kada su kraljević i kraljevna ušli u dvoranu. I kako je bilo na putu? Strašno. Kiša je padala cijelim putem i bilo je tako hladno. Skoro sam se smrznula. Je li vam fina ova naša koka s krumpirićima? Fina. Je li vam fino ovo naše blistavo crveno vino? Fino. Fino, fino! Želite li možda malo kolača? O da, dragi kralju! Dragi kralju! Dragi, dragi kralju! Što je radila kraljica? Otišla je u jednu od 10 gostinskih soba u dvorcu i skinula s kreveta sve plahte, pokrivače i jastuke. Jesi li pronašla negrašak u kuhinji? Naravno, vaša kraljice. Sa oštrim glasom i ode visoko dignute glave. Pa neće valjda nju, jednu kraljicu, ova mlada djevojka prevariti? A ne! Neće mene nitko prevariti! Prvi pokrivač, dobro! Drugi pokrivač, dobro! Treći dobro, nije lako naš posao. Četvrti pokrivač, dobro. Peti pokrivač, dobro. Ma koliko? Ma koliko to pokrivača treba? Za koliko? Jako dobra, hvala. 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 Jesi li umorna, draga djevojko? O, kraljice premila i najdraža, jako sam umorna. Mogu li poći na spavanje? Soba ti je spremna. Sluga će te odvesti u sobu. Thank you.
kraljevna se popne na krevet i legne. E da, vjerojatno ćete pomisliti kako je kraljevna odmah zaspala jer je bila jako umorna. No, nije zaspala. Prevrtala se po krevetu cijelu noć i ni oka nije sklopila. Brzo se kraljevska obitelj okupi u blagovalnici na doručku. Bilo je živo i veselo. Naravno, kraljica je već ispričala svojem sinu i mužu sve o zrnu graška koji je stavila u postelju mlade gošće. I onda, ako je ona prava kraljevna, sigurno će osjetiti zrno graška. Nijedna strunja će pokrivač to neće moći ublažiti. E, da, da, to će biti siguran znak da je ona prava pravca ta kraljevna. Nego, kako si se toga samo sjetila, ženu moju? E, mužu moj, kralju moj, kraljice su izuzetno osjetljive i pametne žene. E, to ćemo još vidjeti jesi li bila u pravu, kraljice moja. Ma ja ne vjerujem da bilo tko, a kamoli jedna kraljevna, može osjetiti malo zrno graška i to ispod 10 strunjača. E, to ćemo upravo sada vidjeti. Jesi li dobro spavala, draga moja? Oh, veličanstvo, nadam se da nećete pomisliti kako sam neuljudna. Noćas nisam nikako spavala. Ispod pokrivača je bilo nešto tvrdo poput kamena. Sva sam u modricama. A ni oka nisam sklopila. Ah, mogla sam i bolje spavati. A ja sam baš dobro spavala. Mene sve nešto žulja. Noć je bila jako, jako duga. Meni se ne spava. Kraljica se veselo nasmiješi kralju, kralj se pak nasmiješi kraljeviću, a kraljević djevojci. Jer ona doista bijaše prava kraljevna. Sada je to i dokazala. Samo prava kraljevna ima tako osjetljivu kožu, te smeta malo zrno graška, iako je na njemu naslagano 10 pokrivača. Ipak je ona prava pravcata kraljevna. Sve moje dan, što čekali smo dugo, ostvario se.
Sada neka vjenčanje započne! Kraljevna nikada više nije napustila dvorac u koju je došla da se sasvim slučajno skloni od nevremena. Za nekoliko dana održi se svadba koja je trajala 3 tjedna, a svi bijahu dobrodošli na gozbu. Kraljević kasnije postade kraljem, a kraljevna kraljicom. Spavali su na velikom bračnom krevetu, mekom poput svile, i živjeli sretno do kraja života u svom dvorcu. Opasna staza za putovanja, ima li negdje na ovome svijetu stvorenje neko bez laži i tajni, ljepotom svojom što nalik je cvijetu u srcu što nosi za me dragulj sjajni. Ja krenut ću hrabro na sve strane svijeta, pitat svaki kamen, vjetrove što puši.